sportaši često, znajući koliko truda i vremena ulažu, za osvojene brončane i srebrne medalje na sportskim natjecanjima znaju reći da su zlatnog sjaja. A upravo jednu takvu je hrvatska atletika proslavila početkom ožujka, kad je najbolji hrvatski atletičar Filip Mihaljević osvojio broncu u bacanju kugle na Europskom dvoranskom atletskom prvenstvu u Poljskoj. Prva je to medalja za Hrvatsku u novom natjecanju nakon što je Branko Zorko 1994. u Parizu bio srebreni. Filip je krajem ljeta prošle godine doživio tešku ozljedu trbušnog zida i ovo mu je bilo prvo natjecanje nakon oporavka i utoliko je ta bronca uistinu zlatnog sjaja. Uz tu ozljedu onda i dodatni sjaj na toj medalji koja je u biti brončana, ali meni u stvarnom srcu i cijelom mom timu je zlatna zato što sam prolazio kroz jako težak period u životu, ponajviše da te ozljede i oporavka i iščekivanja jako negativnih emocija koje se u tom trenutku koje ja sam inače pozitivna osoba, ali jednostavno je teško zadržati tu pozitivu jer iz dana u dan bolovi se ne smanjuju, a trebali bi se smanjivati po preporukama i po pretpostavkama. Jednostavno to sve kad se zbroji i kad razmisliš o svemu tome što se desilo zadnjih 6 mjeseci, ova brončana medalja je zlatnog sjaja. Napokon oporavljen od teške ozljede, Filip gleda prema nastavku sezone gdje ga početkom svibnja očekuje europski zimski bacački kup, 2 Grand Prix iz Gold Tura te 2 dijamantne lige. Ipak sve su misli okrenute prema početku 8. mjeseca i olimpijskim igrama u Tokiju. Biti dio hrvatske reprezentacije i otići na olimpijske igre još jedan put bit će iznimna čast. Naravno će pritisak biti, to niko to ne govori da neće, ali jednostavno pokušati uživati što više. Moja želja je i imperativ našeg tima ove godine bacanje 22 metra na jednom od tih mitinga ili na po mogućnosti. Najbolje bi bilo kad bi se to bacilo u Tokiju. Moj cilj je ulazak u finale i nastup, jedan dobar nastup i predstavljanje još jedan put našeg Livna i hrvatske reprezentacije u najboljem svjetlu. A posebno svaki Filipov uspjeh dočekuju i slave u njegovom Livnu, gdje ga je po dolasku nakon posljednje medalje u posjet primio livenski gradonačelnik dr. Darko Čondrić. Ja sam ponosni Livnjak i kad te ugosti prvi čovjek tvojeg grada, jednostavno emocije su unatoč svim ovim zadnja 2 tjedna skoro jako puno emocija, jako puno pozitivnih komentara, pohvala, međutim ova gesta je još jedan dokaz da da mi Livnjaci se uvijek držimo skupa. Tim više što je i sam gradonačelnik sudjelovao u rehabilitaciji kao doktor, sam bio kod njega na pregledu u 11. mjesecu i njegovo mišljenje nas je uputilo u smjeru ozdravljenja. Svi mi Livnjaci osjećamo jednu zahvalnost, jedan ogroman ponos na ovaj rezultat. Znamo što je napravio Zlatko Dalić svojim uspjehom na svjetskom prvenstvu, a evo Filip godinama postiže dobre rezultate u atletici, u bacanju kugle. Sam kaže da je fokus na olimpijskim igrama u 7. mjesecu i vjerujemo da će biti prigode za ovakvim prijemima. Filipov trud, zalaganje i veliki talent garantiraju ovakve i slične prijeme nakon nekih budućih medalja, a nadajmo se da će postavljajući svoje i hrvatske najbolje rezultate prva sljedeća medalja doći već ove godine.